Pozdrav svima. Evo, odlučio sam snimiti ovaj video koji se tiče kurikularne, odnosno obrazovne reforme. Smatram da je to tema od krucijalne važnosti za čitavo društvo, ne samo za sektor sustavnog obrazovanja. Neću biti danas ja jedini koji će reći svoje mišljenje o toj temi. Sa mnom su i cijenjeni gosti, jedan od njih je i gospodin Tomislav Karamarko. Gospodine Tomislave, hvala što ste došli danas. Hvala tebi što si me zvao. Vrijeme mi curi, naše pitanje koliko ću još biti, tako da ove izjave su mi dobro došle ovoga. Ja imam svoj stav vezano za tu odmoriti malo, vidim da se malo preopteretio, malo se odmori, pa ću te ja poslije zvati, imat ćeš ti svoju minuticu. I hvala ti puno, već će mi glava eksplodirati od tih pojmova, samo ti odmori, poslije ćemo se mi čuti. Vjerujem da svatko ima svoje mišljenje vezano za ovu temu. Ja sam svoje mišljenje odlučio podijeliti javno, s obzirom da sam između ostalog student pedagogije, dakle direktno sam involviran u ovu tematiku. Dakle, proučavao sam dokumente, čitao sam okvirni kurikulum, za razliku od većine koje se povode izjavama iz medija ili pojedinih političara ili nekih marginaliziranih političkih struktura i opcija koje ničim izazvani eto provociraju i na taj način samo ovoga utječu i manipuliraju ljudima. Sa mnom je i drugi gost, to je gospodin Zdravko Mamić, on će reći svoje mišljenje. Gospodin Zdravko, hvala što ste došli, recite vi vaše mišljenje o ovom problemu. Anđele, moj dobri, ja ću se samo nadovezati na ovo, razumiš mi? To je mučki provokator, razumiš mi? To su mučki provokatori, razumiš mi, koji dolaze, koji uopće nisu kompetentni. Ajde ti predloži nešto, ali stvari u tome, da je to već organizirana skupina stručnjaka, razumiješ, koja je sasvim kompetentna i dovoljna, ima raznovrsni, dakle nije prisutno jednoumlje, nije prisutna jedna ideologija, u tom stručnom ekspertnom timu nalazi se raznovrsni svjetonazori, raznovrsna je to grupa, sa jednakim ciljem, sa istim ciljem, a to je dobrobit Hrvatske, i onda dolazi netko ko se ničim izazvanim odlučio razjediniti ljude, razdvojiti tu organizaciju, razumeš me, i nametnuti neke svoje ideje i na taj način manipulirati ljudima. I druga stvar, oni su išli igrati se s emocijama ljudi, izvlači riječi iz konteksta, izvlači dijelove dokumente iz teksta koji još uvijek podložan javnoj raspravi i stručnoj raspravi. Dakle, nije točka neistavljena, razumeš me, nego se još uvijek o njemu raspravljaju, još uvijek se o njemu dogovaraju, još uvijek su ljudi u njemu otvoreni, razumeš me, i prihvaćaju raznovrsnost jer su upravo i raznovrsna skupina. Prema tome, to su čiste laži, razumiješ me, to su notorne laži i napadanje. Ja ne razumijem čije čovjek se ničim izazvan javio, isplivao i provocira. Normalno da se čovjek više ne da mu se, razumiješ me, pa od silnih pritisaka želi dobro biti ljudima i ovi ga napadaju iza leđa. A mučki iza leđa ga napadaju. I stvari u tome da oni žele, da politika, oni praktički žele 10 stručnjaka predloženih od strane Sabora. A rekao je gospodin da ne žele mešati politiku. Ovo što je njega politika je zabrala, nije njega politika je zabrala kad je evidentno da je čovjek došao kao jedini na taj natječaj. Onda se mijenja, manipulira se javnošću. Ja ne kažem, razumiješ me, pa mediji manipuliraju svojevrsno i uvijek su manipulirali, to je činjenica. Ali zato pozivam ljude, pa pročitajte kurikulum, razumiješ me. Dobro imat, neka svako ima svoje mišljenje, nemoj imat svoje mišljenje, razumiješ me, na temelju toga što rekla je kazala. Ovaj kaže ono, ja ću sad vjerovat njemu zato što je on pripadnik ove stranke, on je pripadnik onoga, on je vjeruje ovo, on vjeruje ono. Pa daj čovječe Boži, pa pročitaj jednom sam, pička mu materina, razumiješ me, pa ćeš vidjeti, onda ćeš moći svoj neki stav dobiti. I to želimo kod djece implementirati, da imaju svoj stav, da se raspituju, da istražuju samostalno. Šta nije to potpuna sloboda? Di je tu indoktrinacija? Di je tu nametanje? Di je tu isključivost? Dakle, cijela vlada, razumiješ me, dala potporu u reformi. Predsjednik, svi su dali, i sad odjedan put se čovjek jedan ispliva, razumiješ me, čovjek pao s Marsa, razumiješ me, i provocira. Pa čovječe Boži, pa jesi li ti normalan, razumiješ me? Kakve su to provokacije? I rekao je gospodin Jokić, ne želimo da politika se miješa u ovo pitanje. Zašto? Iz razloga da ukoliko ona bude direktno involvirana, u smislu da nameće se, to se zove, to je onaj odozgo ako se nameću neke stvari stručnjacima, razumiješ me, pa to nikad promjena u obrazovnom sustavu. Zašto? Zato što se svake 4 godine onda to mijenja, čovječe Bože, onda isponova, onda opet ovo, onda ovaj hoće ovo, onda ova ideologija hoće ovo, nikad napretka, i to onda više nije proces, to je onda cjepkanje. I to nikada nećemo sazreti ukoliko dozvolimo politici da bude
da utječe na ono što nam je ključno, a to je obrazovanje. Nakon dugo vremena, razumiješ me, na scenu dođe jedan tako moralan, pametan čovjek, razumiješ me, mudar, elokventan, prije svega idealist koji vjeruje u ljude, čovječe Bože, i vidi se po njemu da nema zle namjeri, razumiješ me, pa jeste li vi normalni, razumiješ me, jer imate vi ikakvu zdrav razum, intuiciju, čovječe Bože, da vidiš da čovjek nema zle namjeri. Jeste li vi normalni? I sjebete toliko čovjeka. Pa jeste li vi normalni, razumiješ me? Pa nisi. Čovjek je mudar, čovjek je elokventan, pametan je i stručan je, čovječe Bože. Želi dobrobit Hrvatskoj, želi dobrobit Hrvatskoj. Što hoćete više? Dakle, čovjek radi za džabe, razumiješ me, radi za džabe, čovječe, pa ja bih ga odmah u Dinamo uzao. Još u sve to radi za džabe, volontira, razumiješ me, njemu je stalo i to se vidi, pa entuzijazam ima rok trajanja, pička mu materina, kad ga stalno provociraš. I kao što sam rekao, igraju sa emocijama ljudi. Spominju i na taj način bacaju ljudima riječi u usta i onda provociraju i prozivaju gospodina Jokića da nema veze sa domoljubljem, da je komunjara, četnik i ostale notorne laži za njega. Da, evo, hvala gospodine Mamiću. Da, kad smo već kod domoljublja, smatram da je to jedno zanimljivo područje i da nažalost još uvijek ljudi nije im kristalno jasno što zapravo znači biti domoljub. Sa mnom je gospodin Ćiro Blažević, hvala gospodine Ćiro što ste došli, molim vas recite kako zapravo definira domoljublje, šta je zapravo domoljublje? Posljedno moj vidiš, hvala ti što si me zvao, ovo je vrlo bitna tema, a ja ću se nadovezati na ovo pitanje. Šta je zapravo domoljub? Pa svi imaju krivu sliku stvari šta zapravo domoljub znači. Domoljub je prije svega čovjek koji voli druge ljude, kojima je stalo do tuđeg napretka, kojima je stalo do napretka ove zemlje, koji voli ovu zemlju, koji želi pomoć drugima, koji ju ne uništava, koji ne pljačka, koji ne unazaduje društvo, koji ne razjedinjuje ljude, kojemu je stalo da smo svi tu skupa sa istim ciljem. On ne uništava imovinu, on ne zagađuje okoliš, on nije nasilan. On ti sine, kao što sam rekao, stalo mu je do tuđeg uspjeha. Ne širi mržnju, ne mrzi. Jer sine moj, u domoljublju ti nema mržnje, samo ljubav. Ako je u domoljublju prisutna mržnja, onda se zapitate jeste li domoljubi ili domoubi. Sine moj, nije dovoljno samo, vi mislite da je automatski si domoljub ako ideš svaki dan u crku, ako imaš istetoviranu šahovnicu na ramenu, ako imaš na profilnim slikama zastave naše, predivne zastave, i ako slušaš Thompsona. Pa nije to, sine, ako ti uz to sve mrziš druge ljude, pa ti nisi domoljub. Lijepo je to sve, imamo mi predivnih simbola kojima se trebamo ponositi, predivnih zastava, domoljubnih pjesama, sve je to u redu, sine moj, ja to poštujem i crkvu i sve, ali sine moj, ako ti to sve radiš, a mrziš druge, uništavaš, razjedinjuješ narod, gledaš kako ćeš nekog zajebat, nije ti stalo do tuđeg uspjeha, raduješ se tuđoj nesreći, ti nisi domoljub, sine moj, nisi. I zato je gospodin Jokić veliki domoljub. Veći od onih koji mu podmeću i govore mu i svakakve gluposti, govore da je četnik, da je komunjar i to. Po ovom kategorijama, sine, on je veliki domoljub. Jer želi napredak ove zemlji, jer želi jedinstvo, jer mu je stalo do djece u ovoj zemlji, stalo do mladih ljudi, želi napredak. I vjeruje u ljude u konačnici i to je srž svega. Ne možeš, sine moj, biti domoljub ako ne vjeruješ u ljude. Vjerujem da će sad neki pojedinci komentirati, vidi ga, komunjara, SDP, crveni, Ne, ja nisam pripadnik nikakve ideologije i nikakve ideološke strukture, moja ideologija je to što vjerujem u ljude. Dakle, ja vjerujem u čovjeka, za potpunu sam humanizaciju društva, ne podržavam nijedan sustav koji dehumanizira društvo, vjerujem da je svako čovjek individuo sam za sebe sa neponovljivim jedinstvenim iskustvom i za mene ne postoje podjele, plava, crvena, lijeva, desna, gornja, donja, za mene to ne postoje. Gledam svakog individualno i svakog poštujem i cijenim i imam dovoljno tolerancije za različitosti. Uz to neizmjerno volim ovu zemlju i stalo mi do njenog napretka. Smatram da smo zemlja koja stvarno ima neizmjerno velik potencijal, međutim previše smo razjedinjeni po različitim pitanjima, ideološkim, ovim, onim. Ova kurikularna reforma ne daje nikakve podjele, nego baš suprotno, ona je također svakoga gleda individualno. Individualizirani pristup je jedna od metoda koja bi se išla u ovoj reformi. Ne radi podjele, ne radi kategorizacije. I toga riječi gospodina Panja, Drveta,
predsjednika hrasta. Ovaj panj, drvo, hrast. Ispričavam se, stvarno nije bilo slučaj. Ne, ispričavam se, stvarno, evo, ne želim vrijeđati, stvarno nije bilo u redu. Njegove riječi su ništa drugo nego provokacija i zapravo smiješno. Govori da je gospodin Jokić isključiv, a čovjek koji između ostalog se zalaže za taj individualizirani pristup. Dakle, gdje je tu isključivost? Kako neko može biti isključiv ako svako gleda individualno? Ne postoje kategorije, ima 7 milijardi ljudi na ovom svijetu, onda ima 7 milijardi kategorija. Tako bi trebali gledati ljude individualno, nikakve podjele. Na taj način ćemo se samo razjediniti i nikad nećemo napredovati. Dakle, individualni, odnosno individualizirani pristup, kojemu je cilj da učenici dosegnu određeni stupanj samoaktualizacije, odnosno samoispunjenja. Kad je čovjek ispunjen, radi ono što voli, kad uči ono što ga zanima, kad mu se daje sloboda, on je ispunjen. On voli život. U toj jednoj pozitivnoj atmosferi, u pozitivnom ozračju, jedni drugima možemo biti samo motivacija, samo vjetar u leđa. U takvom okruženju raduješ se tuđem uspjehu, to nama fali. Mi spuštamo ljude koji su uspješni. Ej, kakav je to mentalitet? I ovo automatski, ovakva jedna reforma, ovako jedno obrazovanje će utjecati na pozitivne promjene u našem mentalitetu. A se ujedinimo, da napokon postanemo ujedinjena zemlja. Dakle, kad je čovjek zadovoljan sa sobom, kad je ispunjen u takvoj pozitivnom okruženju, vidjet ćete kako će se mijenjati, više nećemo pričati o ustašama i partizanima. Kada je čovjek zadovoljan sa sobom, stalo mu je do napretka, kako sebe, tako i drugih, tako i kolektiva. Jer je svjestan da ukoliko drugi napreduje, napreduje kolektiv. A s druge strane, i drago ti je da neko napreduje. Drago ti je. I što bi trebalo biti vrlo normalno. Na taj način bi trebali odgajati našu djecu. Dakle, tada onda više nema mržnje, nema separacije, nema odvajanja. I nastaje zajednica bez podjela. I to je ključ. Ovoj zemlji je potrebno ujedinjenje. Trebamo imati razumijevanje jedni prema drugima i ne nametati svoje stavove. Ova kurikularna reforma, ukoliko bude sadržavala individualizirani pristup sa kompetentnim nastavnicima, onda mi ne pričamo o nikakvoj isključivosti, već i o nikakvim podjelama, već potpune humanizacije društva, što je potrebno. Jer ovaj dehumanizirajući sustav nas vodi sve u propast. Ljudi koji su koncipirali ovu reformu su svjesni da svatko je kao individu ima različite talente, potencijale, potrebe, vještine koje treba usmjeriti kvalitetno i razviti dodatno, sposobnosti itd. afinitete. Dakle, tu ne govorimo o isključivosti, baš suprotno. Žalostno je da ljudi mogu na taj način manipulirati. Znači, oni uopće nisu svjesni. Dakle, ja nisam ni siguran jesu li oni proučavali ovaj kurikulum. Vjerujem da nisu. Jer da jesu, a i da razmišljaju malo šire, onda bi shvatili zapravo koja je poanta ovog kurikuluma. Ako dijele ljude, ako još uvijek živimo u zemlji gdje postoji samo jedna i druga strana, da ljudi gledaju stvari samo crno-bijeli, nikad nećemo napredovati. I o tom suvremenom svijetu, o toj modernoj Hrvatskoj mi pričamo. Također, uz već navedeni individualni pristup, u ovoj reformi razvija se kritičko mišljenje, potiče se kreativnost, bit će prisutni različite metode poučavanja, izbornost, iskustveno učenje, aktivno učenje, dakle nema pasivnog, odnosno suzbijat će se to pasivno bubanje činjenica, pasivno primanje znanja, uvodit će se praktični primjeri, više prakse itd. Dakle, sloboda, izbornost, kritičko mišljenje, šta je tu loše, kome to smeta? Očito smeta nekim ljudima koji žele konstantno manipulirati ljudskom slobodom. Očito je to razlog, jer ja ne vidim drugi razlog. Ukoliko pričamo u individualiziranom pristupu, mi ne pričamo o nametanju. I to treba biti svakome jasno. Naravno, tu je sad ključan ovaj faktor edukacije učitelja. I tu na tome treba poraditi. I naravno da ima mana. Naravno da ova reforma kurikularna ima mana. Međutim, to je sasvim normalno. I ona je još uvijek podložna na javnoj raspravi, na stručnoj raspravi. Dakle, prihvaćaju se, dakle, radi se. Još uvijek se radi, još ako ima nekih i problema što se tiče vrednovanja. To mi na fakultetu radimo i jednostavno svjesni smo tih nedostataka. Hipotetski se može napraviti utopija. Vidjet ćemo koliko će to biti primjenjivo. Mora se pustiti u neku eksperimentalnu provjeru. Prije toga, sve se treba riješiti, sve se treba dogovoriti. Gospodine Karamarko, hoćete mi i vi prokomentirati ovu situaciju?
Gledajte, mislim, moj stav, ja smatram da je u redu, više manje, koliko uspio sam, naučio sam koliko na reforma, ali kako kritičko mišljenje, dragi prijatelji, ma kako kritičko mišljenje, da jeste li vi normalni, što to znači, da ja kažem nešto i da neko može imati drugo mišljenje, ma dajte molim vas, to su gluposti, pa valjda ja što kažem, to je tako, ma ne možeš ti meni proturječiti, jesi li ti normalan, pa je, to je veliki, veliki nedostatak ove reforme i... Da, zanimljivo mišljenje. Hvala ti. Hvala svim gostima, a sada pitanje za vas. Ujedinimo se za obrazovanje, za slobodu, za istinu, za čovjeka i za budućnost ove zemlje.